Čovjek ima, kaže, pošto imam jake glavobolje. Svakim danom pije tablete, jednu tablet popije na sehur, jednu na iftar, u toku dana ako imate glavobolju, da li može koristiti čepiće protiv bolova za vrijeme posta? Može. Rekli smo da korištenje čepića, ako Bog da, nije sporno ako su to čepići e, koji imaju ulogu, znači umanjivanje i slabljenje bolova.